Ha, čujte, on je dao tamo neke izjave, on je omalovažavao hrvatsku policiju, uspoređivao je, dakle, sa vremenima koja su iza nas. Ja sad ne mogu ulaziti u meritum stvari, vidio sam ono na portalima i u medijima što piše, ne znam koje je pravo stanje stvari i koji je službeni stav i na koncu i policije, za što je zapravo sve, što je on učinio osim tog što je objavio na svojim stranicama, Facebooku ili negdje gdje je već objavljivao. Znači, mislim, svaki oblik netrpeljivosti, svaki oblik ponižavanja, omalovažavanja sigurno da treba sankcionirati, a osobito na takav način kao što se zna činiti u medijskom prostoru. Prema tome svatko tko tako se ponaša, znači mora biti pozvan na red.